Zašto je predigra važna? Predigra vas mentalno i fizički priprema za seks. Muške genitalije otvrdnu, a ženska rodica se produlji i postane vlažnija. Mnogo se više povezujete s partnerom, svjesniji ste svog tijela i posljedično tome više uživate u njemu. Uz to, istraživanja pokazuju da predigra doprinosi intenzivnijem orgazmu. U nekim su aspektima muškarci i žene prilično slični, dok u drugima ne možemo biti različiji. Jeste li znali da ženama treba prosječno 20 minuta da se uzbude, dok muškarci mogu biti spremni za manje od minute? Naravno, generaliziram i pojedinci često odustaju od ovog prosjeka. Poanta je, međutim, u tome da dečki moraju odvojiti puno više vremena s djevojkom nego što smatraju da je dovoljno. Nešto što mene uzbuđuje ne mora nužno uzbuditi i tebe, zato je vrlo važno da odvojiš vrijeme za upoznavanje svog partnera. A kad ti se nešto svidi, recite to pa će on znati drugi put. Doista to kažem svaki put, ali najviše što možeš učiniti da biste imali što bolji seks je otvoreno razgovarati s partnerom o svemu što volite, a što ne volite i što mislite da bi vam se moglo svidjeti. Sada nekoliko praktičnih savjeta za predigru. Prije svega, predigra nije samo oralni seks i ručne vještine na intimnim dijelovima. Najbolja je predigra kada to dođe tek na kraju. Erogene zone su područja našeg tijela koje su potpuno osjetljive na dodir, poljupce, milovanje. To su, na primjer, uši, vrat, ramena. Vlastište je također vrlo dobro revitalizirano, tako da prstima možete provući partnerovu kosu ili nježno uhvatiti kosu dok se ljubite. Zatim su tu ruke, noge koje su izuzetno osjetljive, posebno na pregibe. A kad smo već kod nogu, prečesto je zaboravljeni, ali ludo osjetljivi dio unutarnja strana bedra. A ako želiš još malo začiniti predigru, za stimulaciju možete upotrijebiti perušku, kocku leda ili vibrator. Ogroman je broj igračaka koje je sjajno koristiti u paru. Razni masažni vibratori posebno su popularni za predigru. A kad smo već kod masaže, masaža cijelog tijela izvrsna je ideja za predigru. Uključite ulje za masažu ili još bolje lubrikant za masažu. Završite masažu posvećujući se intimnim dijelovima. Masaža pri kojoj svog partnera dovedete do orgazma naziva se happy end masaža. Mnoge žene ne doživljaju orgazam tijekom prodora i ako je vaša partnerica jedna od njih, možete je dovesti do vrhunca na ovaj način, čak i prije prodora. Zajedno idite pod tuš i sapunajte se. Stvarno si odvojite vrijeme. I posjetite se svim dijelovima tijela. Sapunanje neka više sliči masaži nego teškom trljanju prljavih lonca. A možda se tuširanje pretvori u seks pod tušem ili završite što ste započeli u krevetu. Predigra ne započinje nužno malo prije kada se vi i vaš partner odlučite za seks. Može početi puno prije nego što ste uopće zajedno. Mentalna stimulacija je jednako važna kao i tjelesna stimulacija. Dajte partneru do znanja da mislite na njega čak i kad nije s vama i vodite računa da će se još više veseliti vašem sastanku. Danas se koketne poruke uglavnom šalju telefonom. Zato, da bude nešto novo, napiši poruku koju možeš sakriti u novčanik da je pronađe kad više niste zajedno ili je ostavi negdje gdje će je kasnije pronaći. Dakle, ukratko, predigra je vrlo važan dio seksualnosti, a posebno je potrebna većini pripadnica nježnijeg spola. Naše se tijelo obično ne može tako brzo pripremiti i uzbuditi kao kod muškaraca. Ne zaboravi da predigra dovodi do intenzivnijih orgazama. I predigra ne bih trebala započeti tek kad ste zajedno u krevetu. Ili gdje god već to radite. Kad ste zajedno ili kada niste, pokazuj pažnju na različite načine.
i nije nužno uvijek u fizičkom obliku. Ukratko, nemoj podcjenjivati snagu koju mogu imati samo riječi i mala pažnja. Hvala što ste pogledali video. Ako si zainteresiran za više, ne zaboravi nas pratiti na Instagramu, Facebooku, TikToku i YouTubeu. I ne propusti nadolazeći video o kontracepciji. Volite li više čitati? Sav ovaj sadržaj možete pronaći i na našem blogu. Linkove možete pronaći ispod videa. Ćao!